Vlada SSB je potpuno neprihvatljivo da pitanje pretvorbe i privatizacije pivovare i dalje ostane u magli, poručio je predsjednik stranke Vladimir Šišljagić. Po Osijeku godinama kruže kuloarske priče i zato je cilj HDSSB-a da se prava istina o 19-godišnjem lopovluku u pretvorbi i privatizaciji pivovare napokon privede kraju. Dakle, da se utvrdi odgovornost svih onih koji su na primjeru Osječke pivovare, počevši od izvršne vlasti, ali isto tako i sudske vlasti koje su doprinjali u ovoj čitavoj aferi oko Osječke pivovare, da nadležne institucije pravnog sustava odgovore na pitanje kako i na koji način je provedena ili bolje rečeno provođena pretvorba i privatizacija Osječke pivovare. Šišljagić je iznoseći kronologiju privatizacije pivovare podsjetio kako je Agencija za restrukturiranje i razvoj preteča današnjeg Fonda za privatizaciju 1992. godine potvrdila procjenu vrijednosti pivovare na mizernih 5,25 milijuna njemačkih maraka. Istodobno su ratne štete na pivovari procijenjene na 12 milijuna, a realno su bile 1,2 milijuna maraka. Nakon toga izvršno vijeće Skupštine Osijek zatražilo je kontrolu procjene da bi fond 1994. donio novo rješenje prema kojemu pivovara vrijedi 20 milijuna maraka. Nakon toga Ivan Komak uložio je tužbu Ustavnom sudu koji vraća vrijednost pivovare na 5,25 milijuna maraka. Fond je potom ponovno diže na 20, a Upravni sud vraća na 5,25, nakon čega fond više nije reagirao. Komak je početkom 2007. iskoristio tu situaciju i u roku od 2 mjeseca kupujući otplaćene i neotplaćene dionice od radnika sa 7,3 došao u vlasništvo 73% dionica pivovare, kazao je Šišljagić. Na ovu kronologiju koju je zaista teško pratiti, gdje se vrijednost Osječke pivovare, a ja bih rekao da je to inače šema kako se pretvorba i privatizacija radila u Republici Hrvatskoj, pa su razno razne instance, počevši od Hrvatskog fonda za privatizaciju, pa Upravnog suda, pa vidjeli ste i Ustavnog suda, donosile odluke da je jednom Osječka pivovara vrijedila 5 milijuna i 250 tisuća maraka, drugi puta 20 milijuna njemačkih maraka, više nego očito da se pogodovalo određenim osobnim interesima, odnosno određenim lobijima. Svi su podaci poznati Županijskom državnom odvjetništvu koje je upozorio je Šišljagić ništa ne poduzima. Privodi zbog nezakonite isplate dividendi, uopće ne ulazeći u suštinu i bit problema, naglasio je, spominjući i naglo ukidanje zakona o reviziji privatizacije nakon ponovnog dolaska na vlast HDZ-a kojim je utvrđen 95%-ni omjer nepravilnosti. Kaznenu prijavu u slučaju pivovare HDSSB je uputio na Ministarstvo pravosuđa, DORH i policiju. Krajnje je vrijeme da se razotkriju svi oni pojedinci koji su u ovoj pretvorbi i privatizaciji Osječke pivovare sudjelovali na ovaj ili onaj način. Pri čemu posebno naglašavam Hrvatski fond za privatizaciju, ali isto tako da se otkriju odgovorni iz izvršne vlasti, ali iz sudbene vlasti, na koje više nego očito ta ista izvršna vlast preko političkih dužnosnika utjecala, da se na ovakav jedan način pretvorba i privatizacija u Osječkoj pivovari odradi, još uvijek očito nezavršena, i na način da se i država, i radnici, i ova firma ošteti u milijunskim iznosima. U Fondu za privatizaciju koji je provodio pretvorbu pivovare sjedili su najviši državni dužnosnici i ministri i upravo su oni najveći odgovorni sudionici sramotne pretvorbe i lopovluka u Osječkoj pivovari, zaključio je Šišljagić.